Na samom rubu ljudskog svijeta, na dalekom otoku Svalbardu, postoji gradić koji je prkosio ultimativnom pravilu prirode. Dobrodošli u Longyearbyen, mjesto gdje je zapravo zabranjeno umrijeti. Budući da je tlo vječni led, permafrost koji je smrznut i čvrst zauvijek, on ne dopušta tijelima da se raspadnu. Mrtvi ostaju savršeno očuvani, zarobljeni u ledenom limbu, kao duhovi zamrznuti u vremenu. Opasnost nije samo psihološka. Dapače, nedavno je otkriveno da tijela žrtava španjolske gripe iz 1918. još uvijek sadrže aktivni virus. Pokapanje je zabranjeno desetljećima. Ako ste terminalno bolesni, deportiraju vas natrag na kopno Norveške, prisiljeni ste napustiti svoj dom kako bi pronašli mir negdje drugdje. To je mjesto zapanjujuće, smrznute ljepote, ali je i tihi zatvor od leda.